idemo ponovno do stožera Grad Kitarović gdje je Nataša Božić. Nataša, pretpostavljam da imaš nekog novog gosta, nekoga ko će dati sada komentar na ovaj priličan broj obrađenih biračkih mjesta 42-44%. Igore, tako je, sa mnom je europarlamentarka HDZ-a, gospođa Ivana Maletić. Dobra večer. Evo, vidjeli smo, obrađeno je više od 40% biračkih mjesta. Ivo Josipović sada vodi za nekih 2,5, nešto više postotaka, upravo suprotno ono, u odnosu na ono što su pokazivale izlazne ankete. Je li vas ovo malo šokiralo? Pa nije ni malo, zato što i u prvom krugu izbora je razlika bila značajna nakon prvog uzorka, koji nije baš reprezentativan. Sigurni smo da će se ova razlika stopiti, da će rezultat na kraju biti vrlo sličan izlaznim anketama u korist naše kandidatkinje, predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Dakle, od vremena predsjednika Franje Tuđmana HDZ nije na predsjedničkim izborima uspio preskočiti taj prag od više od 1 milijun glasova, koliko je obično bilo potrebno. Mislite li da to gospođa Grabar-Kitarović može napraviti? Može sigurno, jer ima dobar program, iskrena je, ljudi su prepoznali da zna što treba napraviti, da je hrabra i odlučna. Ljudi žele promjenu, bolju Hrvatsku, jaču Hrvatsku, i to gospođa Grabar-Kitarović sigurno može. Kako vi tumačite ovaj veliki odaziv na birališta širom Hrvatske? Je li to HDZ-o birački stroj ili su ipak motivirani bili oni birači Ive Josipovića koji u prvom krugu nisu izašli? Pa nema HDZ-ovog stroja, nego samo želje, volje, težnje hrvatskog naroda da se živi bolje, da Hrvatska bude na vrhu ljestvica, a ne na dnu, gdje je svrstala ova vlada koja ne radi, ne čini, i predsjednik koji na to ne reagira. Gospođo Maletić, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, u HDZ-u se ponovo diže atmosfera, čekaju se novi rezultati, nadaju se da se ova razlika može još smanjiti do konačne objave rezultata u 22 sata. Vidjet ćemo, Nataša.